Pozdrav svima, dragi ljudi. Moje ime je Ines Jukić i ja ću vas danas provesti kroz jednu vrlo jednostavnu, potpuno besplatnu i svima uvijek dostupnu tehniku kako bi unaprijedili svoje psihofizičko zdravlje. Ova tehnika, naravno ako ju prakticirate, će donijeti dobrobiti ne samo vama, već i vašoj okolini. Današnji život zna vrlo često biti, ajmo to nazvati, izazovnim, pogotovo u zadnje vrijeme. I ako se ne znamo pravilno opustiti i otpustiti bilo kakve događaje, bilo kakve strahove, tada polagano naš cijeli organizam slabi, naš imunitet slabi. I zato je od ključne važnosti da se znamo pravilno opustiti. Međutim, ljudi vrlo često miješaju opuštanje sa gledanjem televizije ili scrollanjem po društvenim mrežama ili čak čitanjem knjige. Međutim, to nije opuštanje, barem ne za naš živčani sustav. Opuštanje za naš živčani sustav bi bio potpuno povlačenje pažnje prema unutra. Kako bi to još više pospješili, pokazat ćemo vam zapravo jednu tehniku koja se u jogi naziva Ujjayi dah. Ta tehnika uključuje naš dah i disanje kroz nos, ali na način da dok dišete kroz nos, udah i izdah, šum se stvara u grlu kao kad šapćete. Tako približite glasnice i stvarate lagani šum koji zvuči ovako. Taj šum neka ne bude preglasan. Ja sam ga sad pokušala poglasnit da ga vi čujete na mikrofon. Međutim, taj šum neka bude jedva čujan. Otprilike zvuči kao kad smo bili djeca pa smo nalazili školjke na plaži i onda smo stavljali na uho i slušali onaj šum valova unutra. E tako otprilike zvuči taj dah. Znači, pokušat ćete stvoriti takav nježan šum u grlu iako dišete cijelo vrijeme na nos. I pokušat ćete produljiti udah i izdah. Šta ovo radi? Ovakvo disanje izravno stimulira nervus vagus. Nervus vagus je glavni aktivator parasimpatičkog živčanog sustava. Parasimpatički živčani sustav je onaj način rada živčanog sustava koji dovodi naše tijelo u stanje opuštanja i obnove. A to je ono što želimo. Ovu tehniku koju ću vas uskoro provesti do kraja možete prakticirati, bilo bi idealno, svaki dan. Možete prakticirati na večer prije spavanja ili možete čak prakticirati u nekoj situaciji kada nešto poremeti vaš mir. Bilo da vas uhvati nekakav strah, bilo da se naljutite, bilo što vas izbaci iz ravnoteže, možete već samo početi disati taj Ujjayi dah. To će vas već lagano vratiti u ravnotežu. Ako imate malo više prostora i vremena, onda ćete isprobati sljedeću tehniku koju ćemo raditi sada. Stoga nađite jedno mirno mjesto, trajat ćemo par minuta svega, i mirno se smjestite, sjednite, ravne kralježnice i zatvorite oči. Osjetite kako se tijelo udobno smješta. Kralježnica i dalje ravna. Ako vam je preteško sjediti, tada legnite. Oči su zatvorene i lagano krenite disati Ujjayi dah. Osjetite kako cijelo vrijeme dišete na nos,
ali se šum stvara u grlu. Jedva čujan, jedva primjetan šum. I onda primijetite kako, kao da cijeli vi postajete taj dah. Osjetite kako se sa udahom širite, sa izdahom sažimate. Sa udahom opet širite, sa izdahom sažimate. Kao da sa svakim udahom jedan cijeli svijet nastaje. Sa izdahom kao da se povlači i nestaje. Držite pažnju na svome dahu. I dalje dišite nježni ujjayi dah. Jedva čujan šum u grlu. On povlači svu vašu pažnju prema unutra, prema tom dahu. I osjetite kako sa svakim udahom se širite. Sa svakim izdahom sažimate. Sve što jesam, jest moj dah. Sa udahom ja nastajem. Sa izdahom ja nestajem. Samo kako bi sa novim udahom ponovo nastao. Sa novim izdahom ponovno nestao. Svaki udah, ekspanzija, širenje, manifestiranje, ja sam sve. Svaki izdah, sažimanje, nestajanje, prelazak u suptilno. Nježan šum u grlu cijelo vrijeme. Širim se sa udahom, sažimam se sa izdahom. Zatim uzmite još jedan udah na nos. Izdah ovaj puta na usta. Spojite dlanove, protrljajte ih. Topao dlan stavite na svako oko. Kružnice unutra umasirate. I kao da otvarate oči u dlanove i otvarate dlanove poput prozora. Dobrodošli nazad. Ovo je kratka demonstracija tehnike koju naravno vi možete produljiti koliko god vam odgovara. Stvarajte taj nježan šum u grlu i onda osjetite kako samo pratite dah. Sa udahom postajete veliki, širite se, sa izdahom komprimirate i tako pulsirate koliko dugo vam odgovara. Hvala vam na pažnji i grlim vas sve. Puse!